Dragi naši gledatelji, dobar dan vam i dobro nam došli u nove minute emisije Dalmacije moga oka, emisije o tradiciji i očuvanju starih običaja. Ugostili smo tako dvije dame iz udruge Naši trudi iz Vela Luke, čiji su suveniri sve rađeni na tradicionalni način, nagrađeni i vrijednim priznanjima. Dozvali smo ujedno stručnjaka za dijalekte kako sačuvati dalmatinski jezik, narječje naših predaka, te popratili događanja na Danima Boba, fešte u Kaštel Kambelovcu, gdje se od zaborava nastoje otrgnuti stari recepti s ovim slasnim povrćem. Stoga, poštovani gledatelji, pogledajmo zajedno što su to naše kamere zabilježile za vas. Poštovani gledatelji, u našem studiju smo u društvu gospodina Filipa Galovića, stručnjaka i vrsnog dijaktologa. Ja opet kažem dijalektolog. Tako. Što je gospodin Galović uopće znači to? Po čemu ste vi to stručnjak i kako uopće razlika između dijalekta, narječja, govora? O čemu se uopće radi? Dakle, dijalektologija, to je grana jezikoslovlja i mi smo se tako malo uže formirali, jeli. Dakle, ja sam po struci, u stvari sam filolog, ali eto, i doktorat je bio iz dijalektologije, prema tome s pravom me zovu dijalektologom. Što je narječje, što je dijalekt, što je skupina govora, što je govor, treba to zaista razlikovati. Takva je terminologija, mi je poštujemo, mi se držimo toga. Dakle, narječje je čakavsko, kajkavsko i štokavsko. Ono se dijeli u dijalekte. Recimo, onda imamo čakavski dijalekt su buzetski, jugozapadni, istarski, sjeverno čakavski, srednje čakavski. Mi smo ovdje na južno čakavskome. Imamo jednu lastovsku oazu, lastovski dijalekt. Ispod tih dijalekata imamo grupe govora i ispod njih konkretni mjesni govor, dakle primjerice govor Kaštel Kambelovca, govor Pitava na Hvaru i slično. Dakle, dijalektologija, dijalektolozi polaze od konkretne jedinice, a to je mjesni govor. Kad se oko pričamo, zvuči velika znanost. Kako se uopće postaje stručnjak za jezik, za narječja, iščitavanje neke građe? Kako ste to sve naučili, kako ste to sve pokupili da znate sve te detalje? Pa to je, možda to učem nekako i ja sam rođen na Braču, jeli, i tako sam odgajan i uvijek me zanimalo nešto tradicijsko, običaj, uvijek sam slušao Stari svijet, u predvečerja našim tadama smo uvijek pričali, mene to strašno zanimalo i onda sam sam nekako bio i počeo snimati, zanimali su me te priče, jeli. A kasnije onda odlučio sam upisati kuratistiku i nekako mi uvijek bila veća ljubav jezik nego li književnost. Tako da spravo mogu reći jezičar, a onda opet sam se formirao kao dijalektolog. Ali ne mogu reći da mi je nešto manje drago, nešto da mi je draže. Volim svoj jezikoslovlje jednako, ali eto, nekako sam se možda najviše našao u dijalektologiji. Kažu da jezičari moraju čuti po sluhu razliku u tom govoru, razliku u izričaju, razliku u svim detaljima koje čine ove naše narječe tako bogatim. Recite mi, mi se pričamo čakavštinom, bar ovdje u Dalmaciji. Je li ta čakavština izumire? Je li mi ipak se trudimo da ne bude toliko stranih riječi u našem jeziku ili nešto drugo se događa? Činjenica jest da se čakavština potiskuje na sve manje prostore. Evo, ostalo je, dakle, to je jedan vrlo, vrlo uzak pojas. Međutim, ne može se reći da izumire, ali može se reći da se čakavski govori mijenjaju. Jer lijepo je rekao profesor Moguš, počeo je tako knjigu, sve što ima oblik, podložne promjeni. Tako i čakavski govore. Što se tiče ovih riječi, anglizama, talijanizama, venecijanizama i slično, oni nisu prijetnja. Oni se zadrže određeno vrijeme u sustavu, tu budu i odu. Glavno da se ne diraju ovi fundamenti, kako bismo mi kazali, dakle temelji, gramatika. A ove riječi, dakle, neko su vrijeme bili turcizmi, jeli, germanizmi, evo, venecijanizmi, koliko se i dan danas još čuvaju u čakavskim govorima, iako je to posuđivanje davno prošlo, jeli, znamo. Međutim, evo, još se čuvaju i mi ih danas osjećamo kao domaće, vapori, ne znam šta, slično, jel? Kako sačuvati to sve? Je li malo zanemarimo to svoje bogatstvo, a ipak i jezik je bogatstvo? Bez obzira što kažete i sami, on se mijenja. Jezik je živ, znači podložan promjenama, ali to on je naš. Kako ga sačuvati, kako ga zadržati i dati mu pravo mjesto u našoj povijesti, u našoj tradiciji? Ništa na silu. Ne valja jezik forsirati, ne valja silovati jezik.
treba ići svojim tijekom, ali naravno, ako ćemo sačuvati, treba prvo osvijestiti da mjesni govori, sad govorimo o čakavštini, ali i kajkavski, štokavski, svi drugi govori nisu nimalo vrijedni, manje vrijedni negoli standardni jezik. Zašto bi se jedan čakavac, recimo, stalno nešto ispravljao, prilagođavao i slično. Dakle, to treba prvo osvijestiti u ljudima. Osim toga, čakavštinom treba govoriti. I tako se ona pravilno prenosi na mlađe naraštaje. Jeli? Osim toga, jako su dobre i ove radionice što se održavaju, pjesničke večeri na čakavštini, zašto ne, piše se dosta na čakavštini, to su vrlo vrijedni podaci, dakle i kroz sve to se provlači, ali evo kao što sam rekao, treba dakle njegovati na taj način da se čakavština upotrebljava u svakodnevnoj komunikaciji. Vi ste i sami profesor. Kako mladi reagiraju na to kad ih vratite u čakavštinu, onaj jezik, rekli bi, naših starih? Pa gledajte, problem je možda kad dolaze ovi otočani, Hvarani, mladi Bračani, Šoltani i slično u Split na školovanje, onda se često prilagođavaju splitskome govoru. E sad, bilo bi to lako da je splitski govor čakavski, pa bi tu sve bili bismo tu negdje. Međutim, splitski je govor podnio znatne promjene i oni upijaju baš ono što nije čakavsko. Jeli, vraćaju se na svoje otoke s inovacijama. Dakle, problem je što se možda u neku ruku prilagođavaju, jeli, ali to je očekivano. Međutim, ipak radi se dosta na osvješćivanju, radi se dosta na tim tekstovima s pjesmama i slično. I prilično vidim da to mladi jako vole, da su zainteresirani za to. Gospodin Galović, kažete splitski govor. Kakav je u stvari on? Je li on štokavica ili čakavica? Često su onako prijepori splitski govor. Da. Što on znači? Splitski govor, on je svojim temeljem čakavski, ali ja volim reći da on ima jednu izrazitu štokavsku nadogradnju, slojevitu. Zašto? Razloga je tu mnogo. Prvo, autohtono staro stanovništvo čakavsko-splitsko izumire. Jeli? Brojni doseljenici, Dalmatinska zagora, Hercegovina, naravno donose svoj govor. Tako ga mijenjaju. Jeli? Zatim govor medija, školstva, provlači se standardni jezik, jeli? Tako da je to jedan složen, heterogen govor, iako kažem ima jedan temelj čakavski, ali jednu tu izrazitu štokavsku nadogradnju. Ali ako se vratimo stoljeće natrag, imali smo krasne pisce, ja sam analizirao taj jezik i oni već imaju dosta štokavskih utjecaja i dosta štokavskih značajki u tekstovima. Tako da nisu to nove promjene, jeli, samo eto. Periodično se događaju, je li tako? Doktorirali ste na govorima Šolte. Što ste to u njima zaključili? Ipak je Šolte relativno mali otok. Zar ima tako puno razlike kao na drugim otocima od mjesta do mjesta ili ipak to jezik jednog otoka? Ma zaista, svaki tu govor kod nas na ovom južno-čakavskom području ima stanovite razlike. Šoltajski su govorani su mene zaintrigirali jer su oni zaista jako, jako davno istraženi. 40. godina prošloga stoljeća, zamislite, to je 80-ak godina, mi nemamo podataka s otoka Šolte. I uvijek se pitamo što je to što je na Šolti. Imamo friški podataka s Brača, imamo s Hvara, s Visa i tako, ali što je sa Šoltom? I onda sam ja krenuo u istraživanje i evo, uspostavilo se da ipak zahvatile jesu promjene. Upravo Šolta je bila dugo vrijeme povezana sa Splitom i administrativno i slično i te se promjene su se baš počele lijepo oslikavati na jezik. Jeli. Međutim, šoltanski su govori i dalje čakavski, eto uz neke mjestimične značajke štokavske koje su oni preuzeli od susjednih štokavskih i od splitskog govora. Vi ste porijeklom Bračani, međutim, ja znam, iskustvo mi to govori, da uvijek u Milni se drugačije priča nego u Pučišću, nego u Bolu, nego eto u Supetru koji je možda sad najmoderniji kao grad. Kakva je tu razlika? Ili se može nešto napraviti zajedno ili se uopće ne prepoznaju se u nekim dijalektima, u nekim narječima, u nekim izričajima? Kako ispojiti zajedno? Ima li tu mogućnost ili uopće nema potrebe? Zašto spajati zajedno? To, svaki je govor sam za sebe, jeli? To ste jako lijepo primijetili jer, evo, supetarski govor, on je sad gradski govor. Vrlo su izrazite mijene u tome govoru i slično. Ovi govori koji su unutrašnjosti otoka, oni su prilično još arhaični. A govor Milne je jako interesantan govor jer ima taj specifičan fenomen cakavizma.
tamo nemate glas Č, nego imate sve na C. Covik, cudo, 40. Oni nemaju problema sa čičim. Nemaju. Dakle, jednako kao i u gradu Hvaru, jednako kao i na Visu. I u nekim drugim govorima, dakle, u nekim drugim dijalektima. Jeli. Kažemo bogatstvo i našeg govora i naše cijele tradicije, ali mi sad pričamo o narječjima o čakavštini. Kako ga sačuvati? Već govorite edukacijom prema mladima i sve. Je li uopće potrebno sve to bogatstvo onako na neki način ostaviti nekomu narječje i ostaviti nekima reći u nasljedstvo ili ga jednostavno samo staviti u knjige i spremiti ga? Nipošto. Ali ako pogledamo recimo taj jedan dugi put čakavštine, pogledajte kretanje od Bašćanske ploče, Povaljske listine, Reda i zakona sestara Dominikanki, lekcionara Bernardina Split, niz tih dakle pisanih spomenika, vidimo da od toga vremena čakavština, evo do danas, ona se prenijela. Imali smo tu nevolju u 16. stoljeću s Osmanlijama, kad je tu bio potpuni prekid, pa evo ona se ipak održala. Jeli. Dakle, na nama je da čakavštinu kao dio tradicije, dio kulture, identiteta, da na nama je zadatak prenijeti na mlađe naraštaje. Vi ste mi stručnjak, znači upravo za jezike, za narječje, za sve. Kažete, treba sačuvati to sve kroz edukacije, kroz večeri čakavštine. Koliko uopće vam štete ili možda čak više truda rade amateri i stručnjaci koji žele samo iz svoje ljubavi prema jeziku ga nekome ostaviti u nasljeđe? Ima recimo, pišu se riječnici. Brač ima riječnik kojemu je brački čakavski govor, a kojemu je temelj govor Dračevice, Hvar ima nekoliko riječnika, Vis, Korčula i slično. Neki od tih riječnika pišu amater. Naravno, jedno je popis riječi amaterski, drugo je ako dijalektolog ili jezikoslovac to dohvati i obradi onako kako treba. Dakle, ovo može biti dobra građa, a ovo je valjana građa koja dakle može i mora biti znanstveno, da se znanstveno upotrijebi. Jeli? Imate tako i krasne zbirke pjesama. Međutim, ipak bi tu trebalo da bar jedan dio sudjeluje netko tko je stručan. Jeli? Često recimo pjesnici znaju, evo nedavno sam imao jednu hvarsku zbirku u rukama, urediti. Često je pjesnikinja ta znala ići u arhaizme. Dakle, u neke riječi koje su se izgubile prije 100 godina u tome hvarskome govoru. Jel? To dakle opet nije dobro. Važno je da ta recimo zbirka pjesama ili proze ili ne znam dramskih ostvaraja, da zrcali ono pravo stanje. Onda je nama dijalektolozima vrijedna jer takva građa uvelike može upotpuniti dosadašnje istraživanja o nekim mjesnim govorima ili biti dobar predložak, dobar temelj za neka buduća istraživanja. Ili možemo, evo kao vi ste stručnjak, moram tako naglasiti, za kraj reći ljudima da nastavi dalje pisati na čakavštini i tako sačuvati naš jezik od zaborava. Svakako. I pisati, a pogotovo treba govoriti čakavski. Jer jedno je kad uđe uho mlađim naraštajima, kad se to u svakodnevnoj, u obiteljskoj atmosferi govori, kad se to prenosi, a ipak je drugčije kad se recimo ide čitati, učiti i slično. Dakle, ovo jedno prirodno okruženje trebalo bi da se na taj način prvenstveno prenosi ta čakavština. Da. I da nastavimo dalje pričati, ili tako? Tako je. Hvala vam na gostovanju u našoj emisiji. Evo, vratili smo se na neki način tim tradicijama o našem govoru koji treba sačuvati. Kaštelanski brugjetin ili sipa s bobom bilo je najbolje jelo ovogodišnje fešte o boba koju je pripremila ekipa iz udruge Sveti Jeronim. Skuhalo se 36 jela. U kuhanju su sudjelovale 32 ekipe, a sve je ocjenjivao stručni žiri. Osim dugogodišnjeg predsjednika žirija Antuna Niševića, jela su ocjenjivali kuhari Nikola Tomić, Mišel Tokić, Ivan Pažanin, Jure Mula, Marija Kezele, ravnateljica srednje škole Braće Radić, župnik Kaštel Lukšića, don Stipan Šurlin te Ivan Grgantov. Član žirija Ivan Pažanin pohvalio je pobjedničko jelo. Spojili smo more, spojili smo zemlju, sve ono što spada, s čime mi živimo, za šta živimo i šta je u nama, jel?
Tako da je to sami taj intenzitet te sipe, intenzitet toga boba, cijela ta priča zaokružena, ma super je bilo, jelo, stvarno moram pohvaliti, čestitati. Pa da sad ne nabrajam puno, ta punjena paprika sa bobom koja je stvarno imala svoju formu, imala je svoj okus, svoju teksturu, svoj toč, što bi mi rekli, bilo je super. Ma, sve u svemu je bilo stvarno interesantno, super. Brojne komplimente dobilo je jelo punjena paprika koje je proglašeno najinovativnijim jelom na fešti, a skuhala ga je ekipa Diverzanti. Najboljim tradicionalnim jelom proglašen je bob s kaštelanskim crljenkom Marine Jurašin, dok je najkreativnije jelo bilo ono što su ga skuhali članovi bratovštine Svetog Ivana Pijana Jetrica. Nemojmo podcjenjivati tu namirnicu, tu vrhunsku namirnicu za mene. I zahvaljujući ovakvim manifestacijama to se diže. Tako da je, sezonski je. Zaista restorani se trude, stavljaju ga, mislim da to je jedna super priča i da ćemo samo ići naprijed iz godine u godinu i trebali bi. Pohvale žirija i simbolične nagrade otišle su ruke Pave Kravarića za Bakalar s bobom, Motoklub Sjene za Bob Rock, ekipi Ja i On za Bob s Blitvom i Mladim Krumpirom, te udruzi Polantana. U ovom fešti je to zato što se sve daje onome na volju koje je ovdje. Znači, može radi šta hoće, može se opit, može kuvat, može čitat, može plest, može čini šta ga je volja, šta hoće, može prodavati. Ovu godinu smo imali naše trišće kaštelanske, vidite sami, i to. Pa smo onda ovdje doveli Miljenka i Dobrilu u koči sa dva lipa konja, pa ćemo sad uzeti u njih neku izjavu, šta oni mislu, jesmo li nazadovali, napredovali, kako je to bilo. Organizatori zato kaštelanima poručuju, umjesto engleske trave sadite bob. Tako je, umjesto engleske travice bob. Jer to je najvrednije kaštelanska spisa koja je mnoge odranila, ali za jest bob treba dobro i raditi, treba se dobro iscrpiti. I reka mi jedan prijatelj da za giht bob ne smiješ niti pogledat. Znači, trebalo je dobro nakopati se i znojiti da on izaša iz tebe. Na ovogodišnjoj fešti nije nedostajalo posjetitelja. Na tisuće posjetitelja prodefiliralo je Kambelovskim brcem, a 2500 porcija različitih jela podijelilo se i prodalo kroz 2 sata. Organizatori poručuju, već sad se počinjemo spremati za 12. feštu boba. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103, najmodernija specijalizirana radnja za izradu ključeva za stan, blindo vrata, sef, potom za automobile, motocikle, brodove, autobuse, kamione te specijalne i kodirane ključeve. Ključ ekspert, izrada ključa prema bravi, adaptacija brava prema ključu, prodaja brava, kvaka, lokota, sustava master, više brava na isti ključ. Ključ ekspert, Kralja Zvonimira 103. Razvojni tim renomiranog proizvođača medicinske obuće tvrtke Dr. Luigi u suradnji s Institutom interdisciplinarnih tehnologija predstavlja moderne metode dijagnostike stopala. Dijagnostiku obavljamo na 3D skeneru koji digitalizira vaša stopala u računalni 3D model. Zatim mjerimo duljinu i širinu otiska stopala te uspoređujemo i saznajemo razlike između lijevog i desnog stopala koja postoji kod svake osobe. Mjerimo visinu i utvrđujemo geometriju svodova tabana. Obavljamo mjerenja karakterističnih opsega stopala, očitavamo razlike tih opsega pomoću kojih svaki obućar u svijetu može izraditi obuću po mjeri. Razlika visina nogu od samo 1 mm može dovesti do ozbiljnih posljedica za kralježnicu kukove i koljena. Među prvima u svijetu mjerimo tu razliku koja postoji kod većine ljudi, a da oni ni sami toga nisu svjesni. Na temelju nalaza dijagnostike ortoped daje konačne upute za liječenje ili preventivu prema kojima izrađujemo medicinski đon s ortopedskim parametrima. Posjetite naše dijagnostičke centre u Splitu na adresi Poljička cesta 9 te u Zagrebu u ulici Pavla Haca 12.
Za nezaboravan doživljaj organizirajte vjenčanje u hotelu Atrium. Atrium. U najvećoj dvorani u centru Splita očekuju vas birane delicije. Mladencima i dar, noćenje uz romantični postav i korištenje wellnessa. Nazovite 200 000 i dogovorite posjet. Hotel Atrium Split. Poštovani gledatelji, dobar dan. Mi smo danas u društvu jedne prekrasne dvije otočanke, jedne krasne dame koje se trude da sačuvaju našu tradiciju. Pa ću reći dobar dan prvo gospođi Jagodi Oreb Domljanović. Dobar dan. I gospođi Pauli Franulović Žuvela. Dobar dan. Naime, ovdje je povod našeg razgovora, naše cijele čakule, kako se onako kaže po dalmatinski, je vaša udruga Naši trudi. Vi ste izvela Luke porijeklom, znači Dubrovačko-neretvanska županija, a i djelujete kako u Splitu. Gospođo Paula, kako je došlo do osnivanja te udruge, s kojim ciljem? Udruga Naši trudi je nastala kao jedna obiteljska udruga, u obitelji u kojoj smo svi kreativci. Moj otac se bavi drvom, ja se bavim kamenom, moja mama slika, sestra piše knjige. Tako da, u biti, to je bio jedan normalan slijed svega. Ali zanimljivo je da ste u biti sve baštinili. Znači, svi idete na onaj mot prefiks tradicije. Je, je. Svi preferiramo da radimo s tim nekim autohtonim materijalima i recimo to je ono što je u nama, nama u krvi. Tako da zašto izmišljati nešto novo kad to dobro poznajemo i to volimo. Znači, obnovili ste vaše umijeće, je li tako? I sve je nastalo, znači, sa udrugom Naši trudi. Gospođo Jagoda, vi ste sad u Splitu. Znači, živite u Splitu, otočanka ste, što bi se rekli, imate to porijeklo. I sad ste vi aktualna predsjednica udruge. I kako ste vi se uopće našli u toj udruzi? Ipak Vela Luka i Split su blizu, ali možda i daleko kad pričamo o otocima i o gradovima. Da, ma u svakom slučaju mi smo uvijek bliski. Jednostavno se to sve dogodilo spontano. Znači, u jednom trenutku sa svojim radovima sam prišla Pauli i udruzi i onda smo prepoznale tu zajedničku ljubav prema očuvanju tradicije i kroz taj jedan umjetnički izričaj. Pošto je Paula uradila zamašan posao za vrijeme svoga mandata, znači jednostavno je učinila najviše što se moglo dati u okvirima otoka i recimo Dubrovnika. I došlo je vrijeme da udruga predstavi svoje djelovanje i van granica otoka, tako da sam onda ja to preuzela s time da smo si stavili taj cilj, znači prenošenja ljubavi prema otoku i prema tradicionalno izrađenim umjetničkim i uporabnim predmetima. Ja bih rekla da ste izašli izvan okvira Dubrovačko-neretvanske županije gdje pripadate kao Vela Lučani. Sad ste itekako primjetni u Splitsko-dalmatinskoj županiji, ali dobijete i brojne nagrade. Manifestacije, sajmovi, vi se vratite sa priznanjem. Evo upravo ste vi vlasnica, možemo reći onog ponosnog epiteta, eko suvenira. O čemu se radi? Pa evo, moja tvrđava je dobila sam nagradu za ručno klesanu tvrđavu kao u kategoriji etno suvenir. Mislim da je bolje da Jagoda o tome priča jer ja čak nisam ni bila tu na Spalatum Expo. Vama je čak jednostavnije da neko drugi vas hvali, ali prije toga ja ću vas pitati, evo, ispred nas je vaše rukodjelo. Znači, ovdje radili ste sve od kamena, onoga imamo i pretega na otoku, po kombinaciji suhozida. Ko vas je naučio suhozid raditi? Pa recimo da to znam od rođenja. Oko mene su svugdje meje, svugdje su ograde, masline. Kad god sam u prirodi, kad berem masline i sve, ja bavim se iz poljoprivreda i iz branje maslina i svim tim, onda naučiš te neke osnovne tehnike. Jednom prilikom dok sam šetala po šumi u Veloj Luci, naletila sam na kažun, na istarski kažun vrtuljak. I tad kad sam ga vidjela, to me toliko oborilo s nogu da sam morala početi to raditi. Ja sam imala želju njega prenijeti u svoj dvor. I tako je to u stvari krenulo. Ja sam uzela čekić jer ovo je sve ručno klesano i počela to obrađivati, sitne kamenčiće i tako su nastali moji mnogobrojni vrtuljci, a kasnije svjetionici, svjećnjaci, brodovi, i male kamene kućice. Naravno, i to. Koliko uopće je potrebno ženi umijeća sa čekićem, sa kamenom? Kažu da je to nekako muški posao.
Pa meni nije, meni je ovo baš, to je za dušu. Odgovara, jest, mom temperamentu i baš mi odgovara. Mislim, to je mali čekić i tako, mali kamenčić. A gospođo Jagoda, vi se imate zadatak pohvaliti Paolu, znači ona ipak dobila nagradu za svoju tvrđavu. Naravno, i to mi je bilo najveće zadovoljstvo da je to baš prva nagrada koju smo osvojili na prvom sajmu s kojim smo se predstavili u Splitu, tako da je ta njena tvrđava koja je zbilja specifična i koja je pokazala da jedan suvenir može pokazati i duh ovoga podneblja i da bude i od naših materijala. I to je ono čemu mi težimo. Znači, baš profilirati jedan dalmatinski suvenir koji je uradio čovjek ovdje od materijala koje je našao u svom okruženju. Znači, pravi etno suvenir, ono je rodi čaplje koje smo nažalost do sada primjećivali. Nema štancanja, svaki rad je drugačiji jer ne može biti nego drugačiji. Ona će svaki put naći drugi kamen. Drugčije će ponijeti neka zamisao, ideja, tako da će uvijek to ispast malo drugačije, a svaki put sve lipše i lipše. Koliko vam treba uopće vremena da napravite jednu svijeću svjetionik od kamena? Pa, ovisi o inspiraciji u stvari. Ako sam inspirirana i već imam sliku u glavi, onda to ide relativno sad već brzo nakon skoro 15 godina rada toga. Tako da, recimo, treba mi par dana. Znači, samo ideja i tako vaše vrijedne ruke. Gospođo Jagoda, da ne zanemarimo vas, naime, vi ste u jednom trenutku odlučili napraviti torbu od parangala. Znači, vi ste ribarski alat pretvorili u nešto što žene obožavaju, a to su torbe. Kako vama došla ta ideja i kako ste uopće naučili to sve što bi se reklo vesti? To je u biti tradicionalno kukičanje. Što gledamo od rođenja, čim malo progledaš, vidiš žene oko sebe, barem je to tada bilo malo prisutnije. Znači, uvijek se kukiča, uvijek se radi neki ručni rad i to su uvijek bili ono neki miljetići i tako. Ali u svakom slučaju, ja sam već odmah od najranijih dana uzela tu kukicu u ruke, mene to zanimalo. Pravila sam prvo neke kao male odjevne predmete i tako, a onda sa vremenom sam jednostavno počela izrađivati nakit. Sa nakitom normalno došle su torbice kao popratno da možeš imati komplet. I onda sam se sjetila, znači, onoga što sam viđala u kući svoje prababe, a to su te ribarske mriže i kako su one radile sve što je njima trebalo svojim rukama. A materijal koji im je bio najpristupačniji je bio normalno onaj koji se koristio za rad. Tako da su svi modni dodaci bili napravljeni od konopa, od mriže, od čega si ti moga već nešto skombinirati. Dajte, otkrijte nam, molim vas, kako velaluški ribari reagiraju kad vi dođete pitati, da oni ne kažem krasti, krasti te konope od parangala? Oni su oduševljeni, pošto svaki otočanin prepoznaje ručni rad, jer su ljudi na otoku tako orijentirani sami prema sebi, znači oni uvijek moraju sve sami sebi proizvoditi. Hoćeš i od prehrane pa do svega ostaloga. Tako da svaki otočanin prepoznaje ručni rad i njih to oduševljava. Je li vam daju da im zakrpate mriže već kad vam tako dobro nisam to ide? Nisam to pitala, ne. Bite, evo, to ne bi tako. Znakovito da imate i suvenire od maslinovog drva. Je. A tko to radi? To radi kolega Dragan Dragojević. On se već godinama bavi obradom maslinovog drva, tako evo, on je baš napravio za udrugu ovaj natpis. Inače, ima on toliko radova da ne možemo to sve ni pokazati odjednom, ali to ćete vidjeti sigurno. Da. To su naši trudi, je li tako? Naši trudi. A vi mi ovdje sakrivate još jedno priznanje o čemu se radi? To je priznanje za Eco Art kolekciju Simfonija od papira. Pošto smo mi imali i kolekciju od recikliranog materijala. To je naš projekt Eco Art od staroga novo. Znači, u jednom trenutku, pošto naši članovi i tako sve svoje umjetničke radove rade od materijala koje nalaze lokalno. Znači, tu je kamen, drvo, konop i platno. A ono što se još nalazi lokalno, počevši od ovih moreplovina, to su škovace, otpad. Znači, plastika, tetrapac i papiri. I kolegica Dragica Kovačić je savršeno tu tehniku savladala. Znači, pletenja od traka novinskog papira. Znači, naši trudi imaju ono nešto staro i ono nešto novo. Nešto sve je. Iskoristite. Da. Mene interesira, gospođo Paula, evo sad, što dalje? Dalje je inspiracija već pri kraju. Imate dosta ovak uradaka od kamena, od tih naših pločica sa otoka. Znači, vi ipak koristite taj kamen koji otočani se žele ga riješiti. Da. Što dalje? Kako imate dalje inspiraciju? Koja vam je dalje želja?
Pa ja imam ogromnu želju raditi to stalno. Rekla sam, to je moj ono životni cilj jer ja to obožavam. Ne znam, ja u stvari čak i kad se naljutim na nekoga, onda idem sjedim na svoj stol i idem raditi. Jer me to smiruje i to djeluje na mene. Kako ste rekli, svojim malim čekićem ove kamene, jel tako? Eto. A je li vi nekome dođete onako, gospođa Jagoda, da vam dođe da nekoga zadavite svojim konopom od parangala? Ne. Zato što to isto djeluje terapijski. Kukičanje vam ima jednaki efekt kao joga, meditacija, tako da ali kad me neko naljuti, sidnem i skukičan, bokunić boše ili neku ružu i ja mirim. I vi ste mirni. Kakvi su dalji planovi za udrugu? Znam da je sudjelite na dosta manifestacija, dosta sajmova, prezentirate vaše ručne uratke, što najbitnije sa ovim preznakom tradicije. Da. Što dalje planirate? Dalje nam je plan svakako promovirati, znači taj naš tradicionalni rad i spojeno sa ovom ekološkom isto stranom projekta, htjeli bi to plasirati na šire tržište. Samim tim dajemo mogućnosti našim članovima da eventualno tu sebe ostvare i na neki način i u smislu nekog radnog mjesta, a i da taj suvenir bude baš dalmatinski suvenir i nadamo se da bismo onda izašli s njime i van granica Hrvatske. Kako otočani reagiraju vaši Velalučani, pa Blaćani, Korčulani? Kako reagiraju na vaš suvenir od kamena? Naime, svi znamo da trebamo nešto prezentirati, pogotovo da. Turistima. Kakva je reakcija otočana, ovih domicilnih i kakva je turista? Kad vide ovaj vaše suvenire za koje ste dobili nagradu? Odlična je reakcija. Svaki put kad bi imala izložbu u Veloj Luci, ako je bila slučajno prodajna izložba, većina radova je bila prodana i to u zimskim mjesecima, znači kad nema turista i to. Tako da mislim, ono, znači, jako svatko, dobro. Svatko želi imati u svojoj kući taj duh tradicije. Je. Puno sam dobila pohvala na račun rada. I dobili ste priznanje u konačnici. Gospođo, kakva je reakcija i kakva je želja, ne znam, dama da imaju vaše torbice? Jel vam možda sugeriraju, ajde napravi nešto drugo od tog parangala, od tih mriža, od tog konopa? Pa sugestije su uvijek prisutne, a ja se trudim pratiti trendove jer pošto je ipak ovaj moj proizvod spada u modu, spada u modne dodatke, onda gledam da to bude pristupačno i da bude moderno. A što je s ovim? Evo, kako bi pojasnili ovu vašu torbicu? A ovo je torbica naše kolegice Milene. Ona ovo ručno šije. Znači, boje, i ovo je isto ručno oslikano. Tako da ona već po potrebi, zavisi na koji sajam mi idemo, onda ona posveti tome gradu ovako kolekciju. Jedno, ovo je recimo torbica za vino, a imamo i torbice za uspizu, ono za kruh i tako. Imamo Split, Trogir, Blato, Velu Luku. Sve nudite, znači tradicionalno. Sve po potrebi. Puno vas je u udruzi, većinom ste žene. Je li primate mlade? Je li uopće mladi reagiraju na ovo vaše očuvanje tradicije, na ovo vaše htjenje da na neki način otmete, zaboravate stare načine izrade? Naravno. To i je nama dalji cilj. Znači, osim što očuvamo tradiciju, mi je moramo prenijeti na mlade naraštaje. I tu nalazimo na jako veliki interes, tako da nadam se da ćemo u dogledno vrijeme imati neke radionice koje ćemo održavati što se tiče tradicijskih tehnika i naravno tehnika rada sa recikliranim materijalima. A kako reagiraju mladi u Vela Luci? Mene to onako interesira, pogotovo što znam da itekako puno radite upravo na tom očuvanju tradicije dole na otoku. Mladi jako dobro reagiraju i u početku su stvarno puno mladi dolazili da se uključuju i neki su htjeli naučiti, a neki su već nešto radili svoje. Tako da smo u početku imali nekih 30 članova. Onda smo svima rekli da moraju raditi kontinuirano i ako ne budu radili kontinuirano, da nema smisla da nastave biti u udruzi. Tako da smo sad došli na nekih 13 članova. Ima li u tim mladim ručicama, možemo tako reći, vještine ovoga što vi znate? Je li žele ovako nešto sladati? Evo, moja kćer želi. Moja kćer želi. Ona želi da to bude naša obiteljska tradicija, jer ovo je već prepoznato kao, recimo, veloluški suvenir. Ima nekoliko mojih radova u galeriji Centra za kulturu u Veloj Luci. I oni to potiču i u stvari ona želi to naučiti i ona bi htjela se s tim baviti. A ima pravog učitelja, tako? Da. Gospođo Jagoda, kako reagiraju Splićani? Evo sad smo rekli za mlade. Kako reagiraju sad, bili ste na dosta sajmova u Trogiru, u Splitu. Kako uopće reagiraju Splićani, kako reagiraju Trogirani i kako stranci? Pa svi reagiraju jako pozitivno. Oduševljeni su sami, recimo, tehnikom gradnje, suhozida i onda prepoznaju oni uvijek da je to ručni rad, a to je ono što je nama najvažnije.
da se vidi da je to ručno izrađeno i da je svaki originalni komad. Materijali su prepoznatljivi, domaći svit reagiraju, ajme vidi, ovo je radila i moja baba je ovako ovo učinila, ovo sam vidjela kad sam šetala ove zidiće i tako. Naravno, oni koji su porijeklom sa otoka, onda odmah nostalgija, vadi se ta queen lipo, odmah se to kupi za nosit doma i da se pokaže i unucima nešto iz starih krajeva. A stranci, oni tu prepoznaju ono što, zašto su došli ovdje, a to je da vide domaću stvar. I u našu baštinu, i, tako. Upravo, a upravo tako. Udruga Naši trudi izvela Lukeću, nastaviti dalje raditi, a mi ćemo vas pratiti vaš rad. Hvala na gostovanju u našoj emisiji. Hvala vama. Kaštel, latinski castrum, engleski castle, naziv je za antičku utvrdu ili utvrđeno vojničko naselje, tabor, logor, koji su smješteni poglavito uz obrambena područja. Izvorno značenje pojma kaštel, latinski castrum, potječe iz rimskog doba, od legijskog logora opasanog bedemima i kulama, koji se gradio po točno određenim pravilima, najviše rimski castrum. U zrelo antičko doba castrumi su posebno važni u sustavu obrane. Duž istočne obale Jadrana nastaju u 6. stoljeću, u vrijeme Justinijana, kada su se radi sigurnosti plovidbe gradili na važnim točkama obale i otoka, tako da su jedan drugom bili u vidokrugu. U srednjem vijeku kaštel postaje samostalna utvrda ili pojedini objekt, toran, u nekom utvrđenom kompleksu. Često označava i utvrđeni grad ili naselje podignut uz neku utvrdu. Takav je slučaj sa gradom Kaštela kod Splita tijekom 15. i 16. stoljeća. Tad je izgrađeno na obali duljine 15 km 20 utvrda u doba turskih osvajanja, ali i radi toga da bi se zaštitili od provale Vlaha. Dakle, Kaštel je slijedom povijesnih zbivanja postao naziv grada Kaštela, kojeg je dobio upravo po dobro sačuvanim dvorcima, koji su raspoređeni u 7 mjesta, 7 kaštela, ističe Milivoj Novak, tajnik društva Bijači, za očuvanje kulturne baštine Kaštela. 500 godina otprilike, možda i nešto više, počeli su tadašnji trogirski plemići, nadbiskup Benediktin u Gomilici, graditi utvrđene dvorce, palače, koje su oni radili iz vlastitog interesa, jer su imali velike posjede tu i kako su Turci nadirali preko Kozjaka i sva ta starohrvatska naselja na padinama koja su bila, to stanovništvo se moralo sklanjati od pogibelji. I tako su nastala današnja Kaštela, uglavnom je to bilo uz more, bili su utvrđeni, lakše je bilo sklonice. Bile su ove kule koje su stražare, koje su dojavljivali posebnim znacima ako se neko zatekao u polju i tako se to onda su se branili. Za vrijeme turskih osvajanja utvrde na području Kaštela izdržale su sve napade, pa je i to jedna zanimljiva priča iz povijesti grada Kaštela. Iako je Klis tu u neposrednoj blizini, iako su Turci nadirali na Split više puta, nikad nije nijedan od Kaštela pao. Jednom je Sučuraš skoro bio osvojen, ali onda su s mora došli Lukšićani sa brodovima i pomogli u obrani Sučurca. Danas se utvrde obnavljaju. Neke su u privatnom vlasništvu, a za neke se brine lokalna zajednica kako bi im vratila nekadašnji sjaj, ali i dala stari novi sadržaj. Njih posjećuju turisti diveći se arhitekturi i ljepoti starih utvrda, gdje su nekad obitavali plemići. Neki su obnovljeni, neki su u tijeku obnova, neki su privatni, većina eto sada je praktično u gradskom vlasništvu i postoji plan za ove koji nisu, a neki su u funkciji, u javnoj funkciji,
evo kao i ovaj ovdje, gdje se održavaju mnoge manifestacije kulturne, javne, sastanci. Kaštel obitelji Vituri najljepši je primjer ladansko-fortifikacijske kaštelanske arhitekture. Uz njega je dovršeno 1537. godine i utvrđeno naselje, u koje su se naselili težaci srednjovjekovnih sela. Obrambeni zid naselja prostirao se na tri kopnene strane s kulama na uglovima, a nakon prestanka ratova s Turcima, selo se širi van zidina, te se nasipavanjem obale pred kaštelom formira trg Brce. Kaštel Vituri obnavljan je od 1993. do 2001. godine. On je poznat i po legendi o tragičnoj ljubavi djevojke Dobrile iz obitelji Vituri i plemića Miljenka koji je živio u obližnjem kaštelu Rušinac. Njihove zavađene obitelji stale su na put velikoj ljubavi. Ta priča ušla je u povijest kaštela i postala je prepoznatljivost grada, baš kao i ona priča poznatih ljubavnika Romea i Julije. A tu je Miljenko i Dobrila, tu u Lukšiću su bila dva utvrđena dvorca, Rušinac, odnosno dvorac Rosani i dvorac Vituri. Mi, oni su bili ipak Hrvati pa su latinizirani, jel? A pozvani su Rosani, ali u stvari su Ruženići bili. Dakle, kaštel je slijedom povijesnih zbivanja postao naziv grada Kaštela koji se ponosi svojim imenom. Poštovani gledatelji, to ovoga puta bilo sve od nas. I dalje vas pozivamo da vaše sugestije, kritike, pohvale, kao i informacije o događajima, manifestacijama koje njeguju dalmatinsku baštinu nam šaljete na mail adresu dalmacija@tvjadran.hr. Ujedno naše emisije Dalmacija moga oka možete pratiti i putem YouTube kanala. Veliki vam pozdrav, do gledanja.